jedan put apelirati na sve. Sve što smo do sada učinili u pogledu zdravstveno restriktivnih mjera je ostvarilo kvalitetan, dobar rezultat. Zaraza je, kada gledamo ukupne brojeve, spora i smrtnost je relativno mala. Taj temeljni cilj je ostvaren u protekla dva mjeseca. Istodobno, mjere koje smo dali za gospodarstvo omogućile su održavanje radnih mjesta u situaciji kada su mnogima bile ili obustavljene ili ograničene djelatnosti. Sada se nalazimo u fazi da smo nakon pažljivog i detaljnog promišljanja konzultacije sa epidemiolozima došli do postupnog ukidanja određenih ograničavajućih mjera koje su na snazi. Vlada je pažljivo gledala kako će te mjere imati učinke na gospodarstvo i kako će imati učinke na život građana. Ja još jednom visoko cijeneći zaista zavidan stupanj i osobne odgovornosti i pridržavanje uputa epidemiologa, molim sve naše sugrađane da dobro razumiju što danas radimo. Sve ono što se tiče fizičke distance, sve ono što se tiče visokih higijenskih standarda je i dalje temelj naše borbe protiv zaraze COVID-19. I zato molim sve još jednom da to dobro razumiju. Gospodarske aktivnosti i društvene aktivnosti pomoći će nam da postupno reaktiviramo ono što trenutno nije bilo moguće. Iz toga vjerujem da ćemo sa ovakvim postupnim pristupom ostvariti dobar rezultat za hrvatsko gospodarstvo i za u konačnici prihodnu stranu proračuna, a paziti da ove mjere ne dovedu do širenja zaraze. Ukoliko ocijenimo da će se to dogoditi, mi vrlo brzo možemo ponovno dobiti mjere. Dakle, reverzibilnost nije isključena.